Danas i jučer je u sklopu festivala Tobogan bila radionica za uzrast od 10 do 12 godina i održala se u Muzeju moderne suvremene umjetnosti jučer i danas u Dječjoj kući u ovom posebnom prostoru koja je zapravo šuma Striborova koja je vezana za mali studio koji je, iako je mali, zapravo super lijep mali profesionalni studio gdje postoji green screen i mi smo zapravo danas koristili green screen za snimanje, a jučer smo se više bavili sa nečim, možemo reći, gotovo suprotnim od snimanja i green screena, a to je sa svojim vlastitim tijelom i sa svojim vlastitim mislima. Prvo smo imali dva zadatka da napišemo na papire kao rečenice nešto što nas je, što nas je jučer iznenadilo ili nam bilo lijepo ili tako nešto. I onda smo išli van, pisali smo kao što osjetimo, vidimo i nakon toga smo danas pisali te rečenice na papire. I onda smo, svako ima mrlju na jednom dijelu tijela zelenu i bili smo u studiju i snimali smo kao morali smo izmahniti i pokazati tu mrlju. I sad nakon toga stavljamo te rečenice i to će valjda biti ovdje za predstavljanje Dječje kuće. Ono što je meni bilo ful zanimljivo, da su baš uživali biti u prostoru, u okruženju i dvorišta i te glasne ulice i zapisivati svoje dojmove, koje mirise osjećaju, koje zvukove čuju, onako kao ta čula baš nekako izoštrit i pisati o njima. I to su recimo svi baš ono toliko bogato opisali da ono gotovo da nismo imali mjesta gdje to uopće sve staviti u video. Znači, ja sam očekivala možda da ćemo ih malo teže dobiti da im se ti senzori nekako probude, ali to je bilo izvrsno i čak par njih je čak pisalo u tim izjavama šta im je bilo posebno bitno ili posebno živo prošloj godini. Su pisali baš to fizičnost, da su mogli biti nekad negdje u fizičkom prostoru, pa čak i u školi. Pa naučila sam u biti da fotografija može nastati i sa mirisom, jer mi smo u biti išli po tu, izašli smo ispred muzeja i onda smo išli gore dole i u biti slikali smo i pisali što nam je mirisalo, što smo vidjeli, što smo osjetili. Znači, i pisali smo što nam je smrdilo, tako da ono, bilo je fora. Why we chasing, why the bottom, why the basement? Why we got good, she don't embrace it. Why the feel for the need to replace me? You're the wrong way, trying to be good. I went up in a feature town where we could be at. Like a heart in the best way, shit. You can't give it away, you have, and you took the bait. But I keep walking on, keep moving the door, keep open for. That the dog is yours, keep on.